Kako zaštititi paket od oštećenja? Savjeti za otpremu. Brižljivo i stručno pakiranje robe osigurava da je predani paket prikladan GLS tehnologiji rada s paketima. Pošiljatelj je obvezan pakirati paket na način da se zaštiti njegov sadržaj, drugi paketi i radnici koji rukuju paketom. Adekvatno pakiranje obuhvaća minimalno peteroslojnu kartonsku vanjsku ambalažu i unutarnje ispune. Pakiranje treba osigurati sadržaj paketa na način da nitko ne može pristupiti sadržaju bez oštećenja ambalaže. Adekvatno pakirani paket ima otpornost na udarce, otpornost na pritisak, otpornost na vibracije. Unutar paketa kao ispune mogu poslužiti folija, bubble folija, najlon, zračni jastučići, spužva, stiropor i sl. Birajte kvalitetu. Kvalitetna kutija bolje čuva proizvod. Ukoliko koristite staru kartonsku ambalažu, uvjerite se da je dovoljno čvrsta za zaštitu robe. Peteroslojni karton je najbolji odabir. Čvrstoća kutije pogotovo je bitna kod paketa većih težina. Ispuna praznog prostora. Birajte kutije adekvatne veličine za sadržaj paketa. Prazan prostor u kutiji popunite ispunama. Osigurajte da se sadržaj ne može samostalno kretati. Masa paketa. Obratite pažnju da pakiranje koje ste odabrali odgovara težini robe. Zaštitite paket tako da može podnijeti pritisak proporcionalan vlastitoj peterostrukoj težini. Dobro zalijepite paket. Kvalitetna ljepljiva traka i zatvaranje kutije na svim spojevima osigurava paket od otvaranja u transportu. Zalijepite i poprečno preko spojeva radi zaštite od neovlaštenog otvaranja. Kao dodatno osiguranje od otvaranja paketa, preporuča se omatanje cijele kutije stretch folijom. Pozicija paketne naljepnice. Paketnu naljepnicu lijepite na najveću stranicu paketa. Odlijepite sve naljepnice koje se više ne koriste. Elektronički uređaj. Elektroničke uređaje stavite u dodatnu kutiju. Dobro ju ispunite odgovarajućim punjenjem te osigurajte da se sadržaj paketa prilikom manipulacije ne može samostalno pomicati po kutiji. Boce i tekućine. Ukoliko šaljete tekućine, kreme, masti, ulja i sl. Svakako ih prethodno zapakirajte u nepropusnu vrećicu, najlon, bubble foliju i sl. Kako čak i u slučaju štete, izliveni sadržaj ne bi oštetio ostali sadržaj paketa i druge pakete. Boce vina i drugi proizvodi u staklenoj ambalaži trebaju se upakirati u kutije predviđene za boce, koje oko svake pojedine boce imaju čvrsti stiropor ili ekspandirani polistiren, od cca 3 ili više centimetara. Automobilske gume. Automobilske gume se mogu prevoziti bez ambalaže. Jedna jedinica paket ne smije sadržavati više od dvije gume. Gume trebaju biti pričvršćene na adekvatan način, koji osigurava da će tijekom cijelog transporta ostati spojene, kao cjelina, te na način da se paketna naljepnica može adekvatno pričvrstiti. Najbolji je odabir za spajanje guma stretch folija. Posebno rukovanje. GLS Croatia će sa paketima na kojima postoji natpis, oznaka ili naljepnica koja upućuje na lomljivi sadržaj ili na oprezno manipuliranje paketom, rukovati s posebnim oprezom. Primjena naljepnice lomljivo ne oslobađa pošiljatelja od obveze da koristi i unutarnje i vanjsko pakiranje, koje je primjereno vrsti robe. GLS Croatia ne prevozi. Pakete preko 40 kg i 300 cm kružnog obujma. Pakete nepravilnog oblika, pakete iz kojih vire predmeti, kutije povezane vrpcama ili stretch folijom, oštećene pakete, namočene pakete, pakete iz kojih curi sadržaj. Opasna roba se ne može poslati, niako je označena sa vanjskom oznakom opasne robe. Detaljnu listu robe, isključene iz usluga GLS Croatia, možete pronaći na našoj web stranici www.gls-croatia.com.